Evo, pre dragi, budući da se nalazimo u Fatimi, mjestu Gospinog ukazanja, i ovako uvodno, ovdje se može osjetiti ta ljepota čiste, bistre, autentične, zdrave, duboke, marijanske, katoličke duhovnosti. Jučer cijeli taj program koji je trajao, bio je preko 4 sata, krunica, sveta misa, klanjanje, procesija. I to je zaista bilo spektakularno. Ja sam jučer baš gledao kad smo prolazili u procesiji i duboko me dirnulo ono što sam vidio, ali vidio sam mnoge potresena srca. Vidio sam svećenika kako plače. Vidio sam suze mladih ljudi. Vidio sam dijete kako jeca i plače. A samo je prolazio Gospin kip u procesiji. I ovdje svatko može iskusiti Božju ljubav, to doticanje od Boga. Dakle, nešto tako dostojanstveno, duboko katoličko, čisto, jednostavno, marijansko. To je posebno važno u ovo vrijeme kad se sve to osporava. Ja sam prije nego što smo došli u Fatimu, pripremajući se malo, slušao različite stavove o Fatimi i o fatimskim ukazanjima. Pomalo, više nisam ničim iznenađen, međutim, pomalo iznenađen. Ajde, mogu razumjeti stavove onih koji nisu katolici. Ali postoji katolički stavovi koji su stavovi koji sve znaju, koji mudruju o tome, zanemarujući čudesne plodove Gospinih ukazanja. Ja moram priznati, najviše sažaljevam ljude koji slijede to. Treba slijediti u svemu crkveno učiteljstvo. Pa, kako kaže katekizam, pod vodstvom crkvenog učiteljstva, osjećaj vjernika znade prepoznati, razlučiti pravi poticaj Isusa i njegovih svetaca. Ali pod vodstvom crkvenog učiteljstva, ne pod vodstvom nekih gurua koji mudruju o svemu, a nemaju plodova u životu, nego pod vodstvom crkvenog učiteljstva osjećaj vjernika, kaže katekizam, znade razlučiti pravi, autentični poticaj Božji i njegovih svetaca. Znade prepoznati Gospina ukazanja i autentična Gospina ukazanja. To spada u sferu takozvanih privatnih objava. Jedan, ajmo reći, najprimitivniji pristup tome je onaj kad se kaže, o tome katekizam govori, da te privatne objave ipak ne spadaju u polog vjere. Neki o privatnim objavama znaju samo to da one ne spadaju u polog vjere. To je, ako ostanemo samo na tome, to je slično kao da kažemo ne znam šta ću s tim. To nije obavezno zavjerovati. Nije dobro unaprijed sve odbacivati, niti unaprijed sve prihvaćati. Nego treba prepoznati što je Božje djelovanje, što bi moglo biti ljudsko izmišljanje ili, ne daj Bože, đavolsko uplitanje. Kad su u pitanju privatne objave, uloga privatnih objava, poput ove u Fatimi, nije da poboljšaju ili upotpune konačnu Kristovu objavu. Definitivnu i konačnu Kristovu objavu. To nikad nije ni bilo i niti će kada biti. Dakle, ni jedna privatna objava, ni jedno Gospino ukazanje nema nakanu poboljšati ili upotpuniti konačnu, definitivnu Kristovu objavu o Bogu, o čovjeku. Nego ima za cilj da pomogne da se ta objava Kristova, Evanđelje i Sveto pismo u određenom povijesnom razdoblju potpunije oživotvori, da nas otvori za ono što je već objavljeno. Jer mi svoju vjeru polažemo na svjedoke Kristovoga uskrsnuća. Međutim, svakako u tom Božjem djelovanju i u spasenju svijeta i u spašavanju svijeta imaju određenu ulogu i ovakvi zahvati Božji poput ovoga u Fatimi. I kako kaže teološki riječnik, kako kaže teologija katolička, po sebi nemoguće isključiti
takva ukazanja, a da se ne zaniječe sama Božja sloboda. I uvijek je pogrešno unaprijed isključiti Božje zahvate ili unaprijed nijekati Gospina ukazanja, značilo bi nijekati Božju suverenost u načinu evangelizacije svijeta. Odnosno, Bog ima pravo djelovati kako hoće i preko koga hoće. To je jedan načelan, ispravan stav u Božjem djelovanju. Inače, ako se govori teološki, ukratko, postoje tri vrste viđenja u ukazanjima kroz cijelu povijest. Prvo je visio sensibilis, gledanje tjelesnim očima nečega, odnosno nekoga, koji je inače nevidljiv fizičkim očima. Jer je ukazanje zapravo očitovanje nadnaravnog bića koje je u normalnim okolnostima nedostupno ljudskim osjetilima. To je znači svojevrsni ulazak u nadnaravni svijet. Drugi način gledanja, odnosno druga vrsta percepcije, zapažanja, viđenja, je takozvani visio imaginativa. Gledanje očima duše, stvarnosti koja nije vidljiva vanjskim osjetilima. To je ovako drugi način gledanja nadnaravne stvarnosti, gledanja unutarnjim osjetilima stvarnosti koja nije vidljiva vanjskim osjetilima. Dakle, to je pogled očima duše, da tako kažemo. Kod takvog viđenja je sporedno jesu li tjelesne oči otvorene ili zatvorene. To nije presudno jer se gleda, recimo tako, očima duše, odnosno duhom. I Bog utisne taj dojam, odnosno sliku, u naš duh. To je visio imaginativa. I treći, visio intellectualis. To je intuitivno znanje koje je uliveno nadnaravnim putem. Dakle, razumsko ili umno viđenje, intuitivno znanje koje je dobiveno nad naravnim putem. To je jedan osjećaj za viđenje kao da je uliveno, odnosno usađeno u um od Boga. To je visio intellectualis. I ovakva vrsta viđenja je imala Terezija Avilska, to je uliveno, odnosno usađeno u um od Boga. Najranjivije od ova tri načina je visio sensibilis, fizičko gledanje, dakle viđenje u ukazanjima, gledanje tjelesnim očima. Tu se najlakše uključuje zli. Najteže đavao može ugroziti viđenje visio intellectualis. To je ovo intuitivno znanje koje je uliveno nadnaravnim putem. Kaže Terezija Avilska, u ovoj vrsti viđenja Sotona ima najmanju moć djelovanja. Jer ako želi uznemiriti dušu, ona ga zapravo lako može prepoznati i raskrinkati. Ono je najsigurnije od đavolskih udara. Dakle, budući da je evanđelje istina o Bogu i o čovjeku, onda su ukazanja moguća i kroz cijelu ljudsku povijest ljudi su svjedočili i govorili da im se ukazuje Isus, Marija, sveci i tako dalje. Jer ukazanje je očitovanje, dakle, nadnaravnog bića koje je inače nedostupno ljudskim osjetilima. To je naravno moguće budući da je evanđelje istina o Bogu, o svijetu, o čovjeku. Naime, u prvoj crkvi, već od prvih stoljeća, kršćani su vjerovali da je Marija uznesena na nebo. Zanimljivo je, u prvoj crkvi pomno se pratilo, zapisivalo o smrti mučenika, svetaca, o njihovom grobu, o njihovim relikvijama itd. I uvijek se pazilo i pratilo da se zabilježi smrt mučenika, svetaca, da se njihov grob obilježi, da se njihove relikvije uzmu itd. Najcijenjeniji član crkve, i prve crkve, i ove, i svake, je Blažena Djevica Marija. Logično bi bilo da je sve sačuvano od Marije. I Marijin grob, i Marijine relikvije, i da se potanko zna o Marijinoj smrti.
nema ama baš ničega od toga, iako bi bilo logično da Marija kao najcijenjeniji član crkve kroz cijelu povijest, da se sve ima o Mariji. O Mariji to ne može biti, zato što je Marija i dušom i tijelom uznesena na nebo. I baš o Mariji nema nikakvog traga o njezinom grobu i o njezinim relikvijama. Iako je najugledniji, najcijenjeniji, najvažniji član crkve, jer je uznesena dušom i tijelom. I stoga nema nikakve zapreke da se Gospa ukazuje, budući da je uznesena dušom i tijelom, budući da je evanđelje istina o Bogu i o čovjeku i o Gospi i o svemu, onda je to samo jedan refleks, odraz istinitosti evanđelja. Dakle, što je ukazanje u Fatimi? Što se dogodilo u Fatimi? To je, kako kaže Ivan Pavao II, remek dijelo Božje milosti. Remek dijelo Božje milosti. To je događaj Fatime. Ono što se dogodilo u Fatimi, plodovi su čudesni. Ono što smo mi vidjeli, milijuni ljudi koji tu dolaze i prolaze, koji se obraćaju, koji mijenjaju svoje živote, koji se spašavaju. Poseban Božji zahvat u ovoj povijesti. Kaže Ivan Pavao II, to je remek dijelo milosti Božje. Fatimski događaj. Ja bih rekao da Fatima jako dobro karakterizira i daje osnovne postulate katoličke duhovnosti. Prave katoličke duhovnosti, iskonske katoličke duhovnosti, izvorne katoličke duhovnosti. I nosi izrazito obilježje katoličke duhovnosti. To je posebno važno u naše vrijeme, kada nema što se već ne može vidjeti i što se ne može čuti. Fatima je upravo kvasac prave izvorne katoličke duhovnosti. Naime, kaže Ivan Pavao II, prvi plod Fatime su sami vidioci. Autentičnosti, snage, ljepote, dubine, bistrine te duhovnosti. Fatinska duhovnost je, naime, marijanska duhovnost. Ali prava, autentična, katolička. Ne zbog ukazanja, nego zbog vjerodostojnosti događaja. Zbog Božijeg zahvata ovdje, koji se stvarno dogodio. Ne zato što se on dogodio putem ukazanja, nego što je Bog stvarno prisutan. I što se osjeti, kako smo rekli, snažno ozračje Božje ljubavi i Božje prisutnosti u ovome mjestu. Prvi učinak toga je svetost vidioca. Kaže Ivan Pavao II, prepuštajući se Gospinom vodstvu u kratkom su vremenu, rekli bismo u rekordno kratkom, vidioci dosegli vrhunac kršćanskog savršenstva. I oni su najmlađi blaženici, ne mučenici, u povijesti katoličke crkve. To je dokaz da je u Fatimi prisutno sveto, da je u Fatimi prisutan Božji prst, da su ova djeca bila vođena savršenom rukom duhovnika, odnosno duhovne majke. Jer vidioci su u kratkom vremenu dosegnuli herojski stupanj kreposti, junački stupanj kreposti. Oni nisu blaženi zato što im se Gospa ukazala, nego jer su dosegli herojski stupanj kreposti. Kaže Ivan Pavao II, darujući život za grešnike radosno, prihvaćajući smrt, prihvaćajući umrijeti za grešnike. Postali su, kaže Ivan Pavao II, izvorni uzori čovještva i svetosti kršćanima i cijelome svijetu i društvu u kojem živimo, današnjem društvu. Mala djeca. To je duboki znak da je u Fatimi na djelu Bog, odnosno blažena djevica. Žena odjevena suncem sišla je s neba i pozvala djecu da se prinesu kao žrtve okajnice, te im govorila da će ih povesti Bogu, da ih vodila Bogu. Istinsko poslanje, kaže Ivan Pavao II, istinsko poslanje molitve i prinosa za spas zalutalog i izgubljenog čovječanstva. To je dakle dokaz, prvi od bezbroj autentičnosti fatimskog događaja. Predragi, osim toga, u Fatimi postoji duboka svijest o činjenici strašne i trajne borbe između dobra i, kako kaže Ivan Pavao II, i zala u cijelome svijetu i u cijeloj povijesti. Raznih zala. Nepojmljiva je svijest djece
male djece od nekoliko godina, 7, 9, 10 godina, o primatu borbe između dobra i zla. Neshvatljiva je bez Božijeg prsta svijest djece o tom duhovnom ratu. O ratu, o sukobu u povijesti koji je primarno duhovni. Čudesna svijest djece o tome. Kaže Ivan Pavao II, strašna i trajna borba između dobra i zala u cijelom svijetu. I kaže, ta djeca mogu uvelike poučiti čovječanstvo koje je prestalo biti svjesno težine grijeha i opasnosti prokletstva. Dakle, djeca su duboko svjesna te borbe između dobra i zla i osobno su uključena u tu borbu. To je prosto neshvatljivo bez Boga. Kako je to djeci moguće? Bog otkriva i tajnu borbe protiv zla. Bog pokazuje da je najvažnija u borbi protiv zla milost. I kaže njima Gospa, želim da 13. idućeg mjeseca dođete ponovno ovamo i nastavite svaki dan moliti krunicu i da se mir u svijetu i svršetak rata jedino može postići krunicom. Molitva i žrtva čovjeka, to je doprinos čovjeka, da postane Božije sredstvo u borbi za ljude, a protiv zla. Nema većeg milosrđa za čovjeka, nego da zajedno s Bogom sudjeluje u borbi protiv zla. Da se uključi molitvom i žrtvom na Božjoj strani protiv zla. Čovjek u toj borbi biva ranjavan, stradava. To je krvava borba. Međutim, čovjek se u toj borbi najviše sjedinjuje s Bogom, kao što je Isus se borio protiv zla i teško stradao, i Gospa, i teško stradala, ali na kraju uvijek Božja pobjeda. I kaže, srce Isusovo i srce Marijino vam zapravo iskazuju milosrđe da imate čast zajedno s Bogom boriti se protiv zla. To je najveće povjerenje čovjeku i najveća čast. Zajedno, da kažemo ovim riječnikom, u rovu s Bogom, zajednički s Bogom ići i nadvladavati, pobjeđivati i iskorjenjivati zlo. Evo, to je sve Bog čini u Fatimi preko male djece. Što je velika pouka svijetu koji ne moli i koji se ne žrtvuje za Boga ni za dobro. Nego koji svojim snagama pokušava pobijediti zlo. To je apsolutno osuđeno na poraz. Bog ovdje otkriva i djeca su potpuno svjesna trajne i strašne, kaže Ivan Pavao II, borbe između dobra s jedne strane i zala ovog svijeta. Prije svega duhovnim oružjem. Prije svega duhovnim oružjem, a to je molitva i žrtva. E, to Fatimska djeca dobro znaju. Kaže anđel Portugala djeci, prinesite sve što možete kao žrtvu, kao zadovoljštinu za grijehe koji Boga vrijeđaju i kao molitvu za obraćanje grešnika. Dakle, uz molitvu krunice koju traži, molite stalnu krunicu, kaže prinesite sve što možete kao žrtvu, kao zadovoljštinu za grijehe koji Boga vrijeđaju i kao molitvu za obraćanje grešnika. Žrtvu, ali kao molitvu. Tako ćete, kaže, za svoju domovinu postići mir. U prvom slučaju kaže, molite krunicu da postignete mir u svijetu i svršetak rata, jer vam samo ona može pomoći. I u drugom slučaju kaže, ako ćete postići mir za svoju domovinu, onda se žrtvujte i prikazujte svaku žrtvu koju vam Bog pošalje kao svoju molitvu, e tako ćete postići mir za svoju domovinu. I kaže, Lucija, od toga smo vremena prikazivali Bogu sve što nas je žalostilo, sve što nas je pogađalo, sve što nas je ranjavalo. Sve smo pretakali u ljubav za Boga. Predragi, što djeca još imaju? Djeca imaju izvrsnu ravnotežu u svojoj duhovnosti. Imaju duboku svijest s jedne strane o nebu i s druge strane o paklu. Duboki uvid u činjenicu postojanja neba i u činjenicu postojanja pakla. To njima ne da ne smeta, nego ih dramatično vodi prema rastu krepostima i prema rastu svetosti. Kaže, vizija pakla ispunila je Jacintu tolikim užasom da su joj sve pokore i mrtvenja bile neznatne, da bi samo neke ljude mogla odvratiti od pakla. Često je Jacinta, to malo dijete,
Često bi sjela na tlo ili kamen i razmišljala: pakao, pakao, kako žalim duše koje odlaze u pakao i ljude koji tamo živi gore kao drvo u vatri. Znači, to malo dijete sjela bi i s dubokom boli ponavljala: pakao, pakao, kako žalim duše koje odlaze u pakao i ljude koji tamo živi gore kao drvo u vatri. I ona bi govorila: moramo mnogo moliti da bi spasili duše od pakla. I rekla bi ovu rečenicu: o koliki odlaze onamo. Odnosno, kad je govorila o dušama, kolike duše odlaze onamo. Kolike duše. To je govorila mala Jacinta. Isto tako znamo da je imala i viđenje pakla. I kaže Lucija: ugledali smo kao neke more vatre i u to more uronjene đavle i duše koje kao da su prozirne i crne, bakrenaste, užarene ljudske spodobe. Oni su imali duboku svijest i o nebu. Duboka svijest o činjenici postojanja neba i pakla. Kaže, u predvečer je Franjine smrti, piše Lucija, sjedila je kraj njegovog kreveta i budući da više nije mogao moliti, zamolio je, kaže, nas da molimo krunicu za njega. I zatim, kaže Lucija, zatim je Franjo rekao ovo: sigurno ću u nebu čeznuti za tobom. Već je bila noć, kaže, kad sam se opraštala i rekla mu: Franjo, do viđenja. Do viđenja. Opet ćemo se vidjeti u nebu. Ako ove noći odeš u nebo, ne zaboravi me. Čuješ li? Kaže Franjo tiho: neću te zaboraviti. Budi mirna. Neću te zaboraviti. Njihova duboka svijest i o nebu i o paklu. O dobru za koje je čovjek stvoren i da je zemlja mjesto gdje se mi trebamo spasiti i sudjelovati u spašavanju cijeloga svijeta. To ova djeca odnekud znaju. Imali su izvrsnu duhovnu majku. To je majka Božja i majka naša. Uz ovo treba spomenuti, i s time ćemo zaključiti, posebnu njihovu ljubav prema papi, prema Svetom Ocu. Nije im trebalo puno objašnjavati i uvjeravati ih. Kaže, Jacintu je zahvatila tako velika ljubav prema Svetom Ocu, da je prikazujući svoje žrtve uvijek nadodavala iza Svetog Oca. Na kraju je krunica izmolila uvijek tri zdravo Marije za Svetoga Oca. Ivan Pavao II. Zanimljivo, nakon atentata 1981. kaže: želim još jednom Gospodinu zahvaliti na dobroti koju mi je iskazao kada sam u atentatu 13. svibnja 1981. spašen od smrti. Izražavam, kaže papa Ivan Pavao II., izražavam svoju zahvalnost i blaženo Jacinti na žrtvama i molitvama za Svetoga Oca, zbog kojih je toliko prepatila. Čudesno i divno. Pa evo, zahvaljujemo Bogu na svemu i evo molimo ga da primi i ovu svetu misu koju ja prikazujem, posebno za one koji su se preporučili u molitve na ovom svetom mjestu i posebno za sve slušatelje nagovora do kojih dopire Božja riječ. Prikazujem za njih i za njihove obitelji na ovom divnom mjestu, udaljenom svega 3 sata leta od našeg Zagreba. Mislim da bi za svakog svećenika, za svakog vjernika, za svakog čovjeka, katolika, bilo izuzetno vrijedno da, kad mu se pruži prilika, da jednom bar u životu posjeti Fatimu i da vidi to spektakularno mnoštvo, koja je ljepota i divota i milina biti katolikom. Kako je to nešto čudesno, lijepo, divno i kako je to dar nad svim darovima. Kako kaže Ivan Pavao II., ova djeca Fatinska mogu poučiti cijeli svijet, mogu poučiti kršćane, mogu poučiti sve katolike. Kako se odnosi prema Bogu? Kako se odnosi prema svijetu? Kako se prepoznaju procesi u svijetu? Mogu poučiti cijeli svijet kako treba biti poučljiv crkvenom učiteljstvu, crkvi, jer ta djeca dolaze iz jednoga podneblja poučljivoga crkvi, vjernoga crkvi. I Fatimski događaj ukazuje da postoji samo jedna istina o Bogu i o čovjeku, a to je istina Evanđelja. Pa evo, neka nam Bog udijeli ljubav prema Evanđelju, prema katoličkoj crkvi, prema crkvenom učiteljstvu, posebno da nam otvori duh da prepoznajemo Božje djelovanje, da
sve provjeravamo, ali da duha ne trnemo. Jer je velika šteta otvoriti srce zlu, da nas zlo prevari i da uđe u naš život kroz lažna ukazanja i lažne manifestacije, ali je velika, velika šteta samo lakonski odgovoriti i reći to ne spada u polog vjere, ja to nisam obvezan, jer mogu se propustiti čudesno velike stvari i divne preobražaje života, kao što su milijuni ljudi koje smo gledali, tolika obraćanja, tolika ljepota, tolika dirljivost. Ovo što sam rekao na početku, nikad nisam vidio da u jednoj procesiji, u jednom je tako mega događaju, koji je toliko duboko katolički, jednostavna procesija, jednostavna sveta misa, jednostavno klanjanje, a tako duboko prožeto Božijom blizinom, Božijom ljubavlju i Božijom nazočnošću, Božijom prisutnošću. Nisam mogao suspregnuti suze kad sam vidio kako svećenik potresen ne može zaustaviti suze. Kako dijete jeca, kako mladi brišu suze. To je nešto jedinstveno, čudesno, divno, lijepo. I još jednom sam osjetio veliku zahvalnost i nedostojnost biti katolički svećenik kao veliki, veliki dar, čudesan dar koji nam je Bog nama grešnima i nedostojnima udijelio. Amen.